treba podijeliti majke. Lijep pozdrav svima, moje ime je Nina Cvetković, pozdravljam vas ispred projekta Rastimo, igrajmo se i učimo zajedno, program poludanog boravka za djecu Vukovara. Ovaj projekt nam nažalost završava 27. travnja. Kroz njega smo u posljednje dvije godine ostvarili jako puno. Djeca su imala organizirano, strukturirano vrijeme u jutarnjim satima, imali su strukturirano vrijeme i vrijeme za učenje u popodnevnim satima. Imali smo prilike raditi sa djecom i predškolske i školske dobi, na taj način zapravo maksimalno pridonijeti njihovom rastu i razvoju kroz ovaj projekt. Projekt je do sada zapošljavao 5 djelatnika koji bi mogli ostati bez posla nakon 27. travnja. Iz tog razloga nam je također vrlo važno da se ovaj projekt nastavi kako bismo mogli nastaviti zapošljavati stručnjake koji će nastaviti vrijedno raditi sa našom dječicom. Svaka donacija je dobrodošla, na taj način potičete rad naše udruge i